Pozivam vas na jednu zagrebačku šetnju. Danas je 150. godišnjica rođenja Marije Jurić Zagorke. Na Dolcu smo, na pravome mjestu da započnemo jedan izlet Zagorkinim životom. Idemo prvo u memorijalni stan Marije Jurić Zagorke, tu odmah iza nas, na Dolcu 8. Obavezno posjetite ovaj memorijalni stan, a ako inače dolazite na Dolac, onda bi bilo nedopustivo da se ne popnete na drugi kat i doživite ambijent Marije Jurić Zagorke, koja je to sjajna žena bila. U dominantnom muškom svijetu pokazala je da brkovi nisu mjerilo snage i pameti. Bila je sjajna novinarka i najčitanija književnica. Na njenoj su popularnosti živjele novine i kazališta. Borila se protiv društvene diskriminacije, protiv mađarizacije i germanizacije i bila je sindikalni vođa. I Matoš joj se poklonio. Naprosto nije pošteno da je pamtimo samo po Gričkoj vještici i drugim njenim romanima. Ona je bila puno više od angažirane književnice. Da je danas žive i da piše, oderala bi kožu Tomaševiću prije nego li on odere narodu u Zagrebu. Takva je ona bila i bar da nam je danas takve novinarke i takve žene. Ona bi nam znala otvoriti oči i razgrnuti maglu demagogije današnje politike i nedoraslih političara. I na kraju, na odlasku iz memorijalnog stana dobit ćete Zagorkino pismo s 10 zagrebačkih lokacija koje su joj posebno značile. To je ujedno i poziv da ih posjetite. U pismu imate kratki opis, natuknica o tim mjestima i pozivam vas i ja da ih pronađete, ako ne šetnjom Zagorkinim Zagrebom, a onda barem na Google tražilici. Krenite u šetnju, nije teško naći lokacije. Fotkajte se na tim mjestima i ispričajte nam svoje dojmove.